Hladnije vrijeme koje obiluje padalinama zahtjeva i više brige o limenom ljubimcu. Koje su najvažnije stvari koje moramo provjeriti u prvim hladnim danima kako bismo izbjegli neugodna iznenađenja koja stignu obično kad ih najmanje želimo. Poznato je kako motor štiti nesmetan rad, dok gume čuvaju zdravlje i sigurnost vozača te putnika u vozilu. Nova guma znači ona bi trebala imati 8 mm znači ripne, utora, koja znači odmah automatski ima bolje prijajanje na cestu i po mokrom i po hladnom i po snijegu. Što nije nužno, znači vi možete imati ripnu, ali ona sa vremenom ostari, postane tvrđa i nema istu funkciju držanja na cesti kao nova guma. Vidite razlike između nove i stare, vidi se na očigled, a možete izmjeriti isto tako sa ovakvim jednim koji svaki građanin može kupiti, pa si izmjeriti profil. Znači, smatra se da guma ispod 3 mm više nije za upotrebu. Ako neko koristi slučajno ljetne, znači trebalo bi u svakom slučaju imati dosta nove, prilično nove ljetne gume sa lancima u GPK-u. Najčešća pogreška koju vozači čine je zanemarivanje antifriza u vozilu. Antifriz treba kontrolirati jednom godišnje. U antifrizu je vijek trajanja od 2 do 3 godine. Što nije nužno kako ljudi svi misle da je, ako je otporan na hladnoću, da je on ispravan. Nakon 2 do 3 godine on postaje agresivan. Počinje vam nagrizati crijeva, počinje vam nagrizati znači vodenu pumpu, hladnjake, male hladnjake koje ljudi dosta često imaju problema, jer kad on ode, onda treba cijelu armaturu u većini slučajeva skidati, što je dosta skupo i zahtjevno. Imate kočinu i tekućine, znači isto treba kontrolirati, iako se to sad već i na tehničkom gleda, ali u svakom slučaju znači kočinu tekućinu, odnosno kočino ulje, treba kontrolirati radi samog sebe. Nakon dužeg perioda na koje nije mijenjano, ono skuplja kondenzat, što je bilo slučajeva da smrzne u crijevima i ostanete bez kočnice. Isto tako važno je provjeriti i metlice brisača. Brisači naravno trebaju u svakom slučaju biti ispravni, jer vam smanjuju vidljivost. Ako se gumica ošteti, može vam vjetroban oštetiti i svakako sigurnost nemate ako ne vidite kako treba. Sama limarija na autu, znači karoserija, treba se kontrolirati i dati zaštititi, odnosno sanirati neke stvari, jer sve što je znači i malo porozno poslije zime kod samih kamenčića, soli i sve, to samo bude puno, puno gore. Među tom svemu je svjetla koja bi trebala biti naštelana na određenu visinu. Ako su preniska, vi slabo vidite, ako su previsoka, druge vozače zasljepljujete. Nije nikako, policija je već i naglasila da svjetla moraju u svakom slučaju biti ispravna, počet će kažnjavati. Upravljanje vozilom kada nastupe zimski uvjeti predstavlja dodatni ispit znanja i vještina vozača. Nadamo se kako će ovi savjeti pomoći i onim iskusnim vozačima da sigurnije prezime na cestama.